Dobar večer, dragi gosti, molim vas da pozdravim jednim pljeskom naše večerašnje sudionice panela. Vlaho Bogišić. Naš gost iz Vinogradske, Erwin Martir. Sibila Petlevski. Moj večerašnji moderator Srpska Kovina. Tema će biti književnost i Prvi svjetski rat. Iznimno mi je drago da mogu pozdraviti ovdje ravnateljicu Zagrebačke kazališne mladih, našeg partnera, gospođu Dubravku Vrbač. Molim ja te za naše partnere. Hvala vam i prepuštam riječ Krku. Hvala lijepa. Kolegice i kolege, poštovani posjetitelji, gosti, gosti iz Belgije. Ja ću malo detaljnije predstaviti sudionika ovoga panela, koji ću ja malo moderirati. Međutim, rekao bih na samom početku dvije stvari koje meni osobno padu na pamet kad govorim o Prvom svjetskom ratu. Mi smo na početku jednog višegodišnjeg razdoblja u kojem svi oni koji će malo pozornije pratiti svjetske medije i historiografsku produkciju, uskoro će se im se činiti da od Prvog svjetskog rata se neće moći živjeti, jer će slijediti jedna golema serija konferencija, posuda po Europi, Bosna i Hercegovina priprema tri, vrlo vjerojatno za iduću godinu. Hrvatska će se uključiti nešto kasnije, ali Hrvatska televizija otkupljuje 5 filmova francuskih o Prvom svjetskom ratu i tako dalje i tako dalje. Hrvatska vlada je u mjesecu travnju formirala međuministarsko povjerenstvo od 5 ministarstva koji bi trebali, kako je to rečeno na sjednici vlade, stvoriti popis sudionika sukoba i stradalih, za što je potrebno suradnja s mađarskim i austrijskim arhivistima, obilježiti groblja poginulih. Tu se doduše na sjednici vlade dogodila jedna greška, mislim, jer su rekli u istočnoj Slovačkoj i Bjelorusiji, a potpuno preskočili Ukrajinu, i potruditi se da u narednom razdoblju naše sociološke, historiografske, politološke studije nešto malo ojačaju, odnosno da ih napišu. Predsjednik vlade nakon svega toga je rekao da će to biti još jedan od onih, ili da to jest još jedan od onih sukoba za kojih ne znamo jesmo li u njemu pobijedili ili izgubili. Zapravo znamo, Hrvatska, ako gledate, su bili na strani poražene kao monarhije, ali možda nisu prošli tako loše kao što su prošli naši susjedi Mađari. Ja neću govoriti i u ovom zadnja rečenica uvoda, neću govoriti o broju stradalih kod nas, očito ih i ne znamo, možete se zapitati zbog čega tako puno govora o žrtvama Drugog svjetskog rata, gotovo ništa o žrtvama Prvog svjetskog rata, ali vam mogu reći sljedeće, da je grad Pula na početku sukoba imala 100.000 stanovnika, da je iz Južne Istre evakuirano 60.000 ljudi, a da ih se 10.000 nije vratilo. 10.000 Istrana se nije vratilo iz logora. Nešto malo više od 3.000 Istrana poginulo je na pobjedištu. To je otprilike stanje i to je otprilike Prvi svjetski rat o kojem ne znamo onoliko koliko bismo svakako trebali znati. Nešto su pisali povjesničari, ali niz daleka dovoljno i o tome možemo kasnije. Međutim, Prvi svjetski rat je ušao u literaturu, u nekim književnostima već vrlo rano, pa i u Hrvatskoj bih rekao vrlo rano, pitanje samo koliko, i o tome će govoriti, kao što ste čuli, ja ću krenuti iz svoje lijeve strane, Sibila Petlevski, koja je napisala, koja su izašla dva romana trilogije, koja zapravo se silno bavi, silno je umočena u Prvi svjetski rat, i ona će dijelom ponoviti, onda ćemo dijelom saznati nove stvari, kako je to išlo i zašto Prvi svjetski rat. Mene osobno zanima koji je sve bio model za lik tvrtka u tome romanu. Ima i dva, jedan se zove doduše Mirko Tvrtković, drugi je jedan drugi Tvrtko, Donat.
Potom je tu flamanski autor Erwin Mortier, koji prevodi između ostaloga ili prevo neka svjedočenja iz Prvog svjetskog rata sa Nizozemskog na engleski. Suradnik je dnevnog lista The Morgen i ranije je surađivao sa radijom koji je bio posvećen i koji je posvećen klasičnoj glazbi Klara. I bio je službeni pjesnik belgijskog grada Genta gdje živi. O čemu možda isto možda saznati ili čuti što to zapravo znači. I konačno leksikograf Vlaho Bogišić, koji se bavio puno krležom, između ostalog, s kojeg zapravo u ovom društvu najbolje poznam, zajedno smo između ostalog svake godine satima u žiriju jutarnjeg lista gdje raspravljamo o knjigama i možemo i to spomenuti. Mener Mortier, die grote oorlog is heel belangrijk in België, niet waar? Oké. Prvi svjetski rat je vrlo važan u Belgiji. Zar ne? Zbog čega? Mislim da je to više nego u ostalim zemljama. Certainly the mentality of the people at the time. Belgium at that moment was in the top league of economic nations. So it was certainly in the cities industrialized. The rest of the country was quite rural. So when the Germans came in August 1914 and wrote to the country, leaving one small part unoccupied, it was for most Belgians a brutal introduction to modern warfare. It was a trauma, of course, the Germans had killed a lot of people on their way. Populations of cities were shot. And really, afterwards, from having been a country in terms of industry and economy in the top three, at the time of the world, we were literally bombarded back to the life standards of 1750, and we never really recovered it. Koliko je prisutan Prvi svjetski rat u životu običnog Belgijanca danas? Gdje ga sve prepoznat? Well, of course, there is a geographical legacy almost, because the rest of the country is full of churches, for soldiers, tens of thousands of them. The front line, the northern part of the western front line, stagnated in the autumn, in the winter of 1914, in the west part of the country, and was subject to continual shooting and bombing and poisoning and bombs and whole thing. After the war, farmers almost immediately returned to what had been their farmyards, of course completely obliterated, and they started to turn the soil to make the soil again, make it possible to have agriculture again. So even now, if you look to satellite photos, Google Earth, etc., you can still see the old front lines because the static area of the underground has been literally turned upside down. Apart from that, most people who experienced the war and who were soldiers or who experienced the occupation afterwards didn't really want to talk about it. There is a lot of silence, and it didn't either create a vibrant Great War literature, as it did in Germany, as it did in France, as it did in England, of course. It was as if we were too shocked and too preoccupied to rebuild the country, to have time to make our historic
historiographical and artistic, let's say, reflections. Svejedno, ako ja mogu reći, u Belgiji postoje studenti, ja sam ih susretao, koji se bave amaterski arheologijom. To čak nije dozvoljeno zbog opasnosti od zaostalih mina. Međutim, postoje ljudi koji, dakle, kopaju po zapadnoj Flandriji naročito i istražuju i pronalaze kompletnu opremu poginulih boraca s jedne ili s druge strane. To kod nas nije slučaj, međutim, kod nas je u književnost ušao Prvi svjetski rat na način koji je puno pedantniji nego kod mnogih povjesničara u određenom smislu. Pa prvo, hvala vam na komplimentu. Nije pedantniji, rekla bih, nego bira neke točke koje su mi bile zanimljive. Čini mi se da su mnoge stvari prešućene, pa upravo tamo gdje je prešućeno treba kopati. To su ta mjesta na kojima mi se učinilo da zapravo Prvi svjetski rat nije počeo kad je počeo novima, nego je počeo puno prije. Dakle, trebalo je proučiti diplomatske igre, isto tako igre oko stjecanja, naravno, dobiti na pojedinim okupiranim, odnosno na područjima koja su bila pod vlašću velikih sila, da tako kažem. Tako da sve ono što je prethodilo Prvom svjetskom ratu, sve igre su zapravo odredile tijek Prvog svjetskog rata. A posebno sam se posvetila nekim bitkama. Najviše bitci kod Lucka, dakle Drusilovljevoj ofanzivi, ulozi naših vojnika u austro-ugarskim jedinicama. To me posebno zanimalo, naravno zanimalo me i što se događalo oko Beograda, a u ovom zadnjem romanu koji se zove Stanje sumraka, dosta sam se bavila istočnim frontom. Sutra je promocija jedne velike knjige u Austriji koja govori upravo o istočnom bojištu i KVK monarhiji i vojnicima koji su mnogi bili i naši. Vi ste se bavili Gavelom, Bogišić se jako bavio Krležom, bavili ste se i Batušićem. U jednom Batušićevoj posljednjoj knjizi on piše o epizodi kada u hotelu Internacional poslije predstave Krleža i Gavela ulaze u sjećanje o Prvom svjetskom ratu, gdje su ih glumci namjerno povukli da se prisjećaju kako se sjeće sabljom i kako se svira šturm. I to je sjajno opisana epizoda. Da nema Krleže, bili bi imao, evo to si bile i možda neki drugi, uopće Prvog svjetskog rata u književnosti u Hrvatskoj? Meni je teško govoriti o Krleži, zato što svako vrijeme ima svoj registar. Naš današnji hrvatski govorni registar o Krleži je Gvozd. Kada odete na Gvozd, u biblioteci je nekoliko tisuća knjiga. Nema ni jedne knjige Krležina se naknadno donesene iz tog vremena prije Drugog svjetskog rata. Kad bi neko ozbiljno zaključivao što to znači, izvana, recimo, naš gost iz Belgije, rekao bi, ovaj čovjek je napravio rez. Ne bih rekao da je napravio rez i pokušao bih odgovoriti na vaše pitanje sa dvije male uvodne priče, dvije kratke anegdote. Jedna se tiče Majs, koji je ovdje lijepo nastupio prije sati povremena. U svojoj fundamentalnoj europskoj knjizi o Dunavu, Magis je pronašao tetu ili gospođu Anu u Bačkoj Palanci. Ona je u vrijeme Prvog svjetskog rata bila udavača, bogata udavača, nešto prije ili na početku Prvog svjetskog rata. Zaručila se za nekog jako sličnog Krleže, zvalo se Oktavijan. Budući da je raskinula zarupke i kaže Magisu da je nije bilo ni žao u tom trenutku, Oktavijan je otišao u jedno rumunjsko mjesto, da se Magisko, i tamo se ubio. Kaže da je nije bilo žao. Zašto to priča povezana s Krležom? Krleža tada nije stanovao na Gvozdu. Ako mogu dobro rekonstruirati, stanovao je negdje na poziciji današnje glazbene akademije, grade muzičke akademije, buduće muzičke akademije. To je bio njegov svijet. Bio je austrijski kadet prije rata i bio je strašno zaljubljen. Bogata udavača se zvala Edita Belić. I bila je kćer vukovarskog porničara Cilina. Slično kao i u Magisovoj priči,
otac nije dopustio taj brak. Vjerojatno, premda mislimo da znamo mnogo o Krži, ja tako ne mislim, tako baš mislim, veliki dio ljudi za tu priču nikad nije čuo. Nije čuo zbog toga što Krž iz sasvim pretpostavljivih razloga, jer se nije ubio, poput Oktavijana, nije bilo odveć staro da se do takve priče, kako si bila lijepo rekla, dođe. Literatura bila Krđina i naše uvijek je, kako je rekla Miskozenac, papir, je jedan na jedan, za razliku od leksikografije i historiografije, koje su kanon i trude se uspostaviti diskuzivni govor vremena i nekog mita. Literatura je jedan na jedan, bez obzira bila Krđina ili Sibirina. Kada govorimo o Krži i hipotezi, bili bilo Sibirina svijeta literarno, da se koji slučaj Krža ubio zbog Edite Verić, koja je bila židovka, a nije sam, nisam se dovoljno potrudio da ustanovim je li preživjela holokaust. Ja imam kratak odgovor na vaše pitanje koji je netipičan, zato je da nije svoje literarne tekstove u Hrvatskoj bilo. Da, mislim da bi se složili svi, ali kad biste zamislili, kad bismo pomislili a što je to iz Prvog svjetskog rata ako nije Krleža kod nas na našoj televiziji i u književnosti, da pomozite onima koji nisu stručnjaci za književnost. Koje su vaše asocijacije? Jel bi ja mogla ipak ići s nekom statistikom koju sam tu pripremila i čini mi se da će jako dobro uvesti u ovaj problem koji nas sada muči, a to je problem zapravo namjernoga zabora. Nemogućnosti da se nauče lekcije iz Prvog svjetskog rata, nemogućnosti da se u onome što se zbiva u aktualnoj politici sada prepozna što se događalo u kuhinji Bliskog istoka i tajnim službama koje su to sve pripremale neposredno prije nego što je izbio Prvi svjetski rat. Sad, dala bi vam jednu zgodnu statistiku, Svemirsko ratno groblje koje je projektirao poznati Klein 1915. godine, dakle 17.500 mrtvih iz Prvog svjetskog rata, čak i ratne zarobljenike su oni tamo pokopali. 1917. godine dodano je još 10.000 tijela, tu su bili pomješani poslije i oni iz građanskog rata, dakle bilo je crvenih, bilo je bijelih. 25. godine to je groblje postalo pomalo park. A kasnije ide ovako situacija. Igraju nogomet s lubanjama, pa onda postane to mjesto egzekucije NKVD-a. I 1940. godina, apsolutno, točno 40. zapravo, apsolutno više ničega nema tamo. Ali stoji nešto, neki kamen stoji. To je monument jednome mladiću, nepoznatom Sergeju Aleksandroviću Šlihteru. Zašto je ostao monument Sergeju Aleksandroviću Šlihteru, a nije ostao od nikoga drugoga koji je poznatiji bio za tu rusku sredinu? To je bio jedan moskovski student ubijen u Barakovićevima 1916. godine u toku Brusilovljeve ofanzive i u svoj dnevnik je zapisao sljedeće. Kako je dobar život, kako je lijepo živjeti. I kasnije je taj njegov grob ostao samo zbog jedne stvari, zbog toga što je tatica bio utjecaj. On je imao drugačije političke stavove onda kad je otišao u taj rat, imao je drugačije političke stavove od svoga tate, a kako je vrijeme određivalo sudbine ljudi na tim prostorima, njegov tata je postao neki od glavešina onoga sistema i tako je rekao, moj sin mora imati svoj spomen. I onda su napisali da je to žrtva imperialističkog rata. I zato bih zapravo rekla da taj spomenik neznanome junaku je nešto što je karakteristika uopće memorije Prvog svjetskog rata. Negdje se preuveličava, dakle negdje je to kao što je belgijska, na primjer, situacija, možda je bolje govoriti o Prvom svjetskom ratu nego o Drugom svjetskom ratu.
ratu. Možda bi i nama bilo pomalo bolje ponekad govoriti o nekim situacijama iz Prvog svjetskog rata, a kad bude oportuno onda vaditi situacije iz Drugog svjetskog rata i tako se loptati povijesnim činjenicama, ali očito da je zaborav upravo na tome velikom korpusu, korpusu u dvostrukom značenju, korpusu tijela i korpusu povijesnome, nešto što je izrazito privlačno, ja mislim svakome pisu, a tu sam se našla i ja, svakome ko zapravo smatra da je to neki izvor razmišljanja o sadašnjosti. I sad, zapravo, u ovim mojim nekim bilješkama što sam danas sam doputovala iz Dubrovnika i onda sam nešto u avionu pribilježila i tu mi se učinilo da bi zapravo mogla ne citirati, ali malo ću otprilike reći što je Ilja Ehrenburg u slici rata, u liku rata napisao. On kaže ovako, to je apsolutna vulgarnost i onda opisuje ovako se invalidi puze. To su komadi mesa. A onda se poslije svega ti isti komadi mesa kojima fale udovi, oni prodaju fotografije i prodaju razglednice sa slikom mjesta gdje su izgubili te iste udove. Eto. Belge i Lieber su prepuni ovakvih slika. Zapravo, mi se mogli pitati kako je izgledala Europa poslije Prvog svjetskog rata, kako je izgledali Evropljani, zato što oni koji su izašli kao invalidi iz rata, dakle, gotovo ne zamislile rane. Međutim, nešto od onoga što je, možemo to komentirati, međutim, ono što je slično bilo u KUNK monarhiji i hrvatskom domobranstvu koje je imalo zapovjedni jezik hrvatski, je jedan od onih problema koje je opterećivalo Belgiju i ranije, naročito u kasnijim, od 60-ih godina, a to je činjenica, bar su Flamanci govorili, da su često oznake bile jedino na francuskom i da vojnici, seljaci, Flamanci nisu razumijevali zapravo ni gdje su mine i tako dalje. Koliko je taj problem, naročito onda u Drugom svjetskom ratu, spomenuli se da Belgija nije potpuno bila okupirana u Prvom, ali jest u Drugome. Kako taj odnos, kakav je taj odnos između dva velika rata u tako kratkom razdoblju i odnos Yeah, it's quite complex also, so I'll take my time for it, if you don't mind. We should realize, of course, that at the moment the war, the First World War broke out, Belgium at least officially was a nation with two languages, French and Dutch, but Dutch was actually not recognized. The war has turned a bit into a myth. It's a myth that Flemish soldiers didn't understand the orders from the officers in the trenches. That's nonsense, that's what we told by the Flemish nationalists, but there has been a lot of good, thorough historical research into that, and all the lower officers spoke Dutch, so it didn't have anything. It was hell for the rest, of course, having to be in the trenches. What the real tragedy for me of the war, not only as a Fleming and a Belgian, but as a European, is that before the war broke out, we are constantly now, if we talk about Europe, we talk about money and politics, but we should not forget that at that time there was something like a grand and vast European intellectual and artistic space, you know. My colleagues at the time, and painters and sculptors and etc., they had contacted. There was an intellectual correspondence going from Dublin to St. Petersburg and from Stockholm to Athens. It was a great space, I think, to live in, and that the war has shattered. So that's the first tragedy. And specifically in the Belgian context, the Flemish people at that time had no rights, almost, to express themselves in their native tongue. So they were denied an intellectual life, a political life. They were denied an artistic life, surely. The university where I graduated in Ghent was the first one that was a
allowed to teach in Dutch in 1932. So for the few people who were writing in Dutch at the time, they were all members of the haute bourgeoisie, who as a kind of conviction wrote in Dutch because they found that the people had the right to have its own intellectual, judicial, political space. The war, what the effect of the war was on that is a bit ambiguous, because a very small part of the French intellectuals tried to collaborate with the German Occupy. Of course, they were repressed when they were liberated, and that has delayed, for instance, the law allowing education in Dutch for at least, I think, 20 years. On the other hand, our then king, who spent all the war behind the front line, the tiny piece of Belgium, he said, we have passed so many sacrifices from our civilians that I believe we have to introduce the general vote. A lot of his ministers didn't like it, but he hijacked his weakest minister and said, you write the law to allow a universal vote, which meant that the very powerful, or the very, very populous, but until then not so powerful socialist movement gained a lot of power. So then the whole thing of the emancipation of the labor force and also the intellectual emancipation could stop. The sad thing is that at that time, the great European universe was broken. Netko hoće komentirati, međutim, upravo je sve ono što je izašlo i što se dogodilo sa Prvim svjetskim ratom. Ja ću krenuti od onoga što može biti danas, u ovom času, možda najpomodniji. Bojni otrovi su prvi puta upotrebljeni na sjeveru, nisu radili zbog temperature, onda u Ipru, pa onda od toga trenutka zapravo imamo u ratovanju i bojne otrove. We should add, if we speak about the poison, the Germans started it with the poison, but certainly at the Western Front, certainly in Belgium, the wind is coming from the west, so they couldn't use it. And actually, the British have used much more poison gas than the Germans, that's another myth. Ako hoćete, Njemačka je prodala i ovaj vojni otrov Asadovom režimu, koliko znamo, ali ne moramo sada ovoga tih detalja. Pomenuli ste socijalističku stranku, međutim, komunizam općenito je zapravo sa revolucijom 1917. godine potpuno promijenio svijet, kao što se svijet zapravo promijenio dramatično nakon završetka Prvog svjetskog rata. Nije li možda u našem slučaju nastanak nove zemlje koja je imala drugo središte i drugi oslonac puno dalje na istok no što je bio do toga trenutka i činjenica da se zapravo imali jedan dio zemlje koji se borio na strani koja je izgubila rat, zapravo zamaglio Prvi svjetski rat kao temu, možda i historiografsku, možda i književnu, da se pisalo zapravo o drugim stvarima povezanim s ratom, ali ne o ratovanju samom, ne o Borojeviću, ne o iskustvu talijanskog bojišta, ne o iskustvu istočnog bojišta, ne o tim žrtvama koje ni do danas nisu pobrojene. Ja sam se, čini mi se, ipak srećan kada čovjek ne voli ostariti, rodio dovoljno rano i u takvom kraju da sam čuo, imao sam povlasticu slušati priču kulturu sjećanja Prvog svjetskog rata. Na toj građi sam strukturirao dobar dio svog romana. Moj djed je središte toga epskog svijeta, ali kao što je ovo belgijsko bojište obilježeno vojnim otrovima, recimo to tako pojednostavljeno, bojišta na koje su odlazili naši ljudi bila su obilježena onim što smo vidjeli u Lovcu na jelene. Naime, struktura domobranskih jedinica
austro-ugarske vojske, dalmatinske jedinice su, kao što znate, bile austrijske, je bila takva da su susjedi popunjavali osnovne borbene jedinice, kao i u američkoj vojsci. Jednoj vrlo konzervativnoj sredini, kakav je moj konavojski zavičaj, postoji duboko sjećanje kulture rodova. Svi konavojski rodovi svojim osvještenim sjećanjem sežu, pa gotovo u rani srednji vijek. Gotovo svaki od tih rodova može pratiti svoju biografiju, ne odveć fikcionalno, do Dušanova doba, do Kosovskog boja, također zanimljivog i velikog rata. Kada su otišli na Soču, mnogi od tih rodova bili su presječeni. Za mene je bilo šokantno iskustvo, kada govorimo o grobima, kada sam razmjerno nedavno došao u Loku pod Mangrtom. Tamo ne treba prekopavati rovove, niti modernim tehnologijama tražiti ostatke čutovica, uniformi ili ovakvih srebrnih tabakera iz Prvog svjetskog rata, kakve mi koji smo ostali pušači, peškije, još uvijek nosimo. U Loku pod Mangrtom sam zatekao jedne pored drugih moje susjede iz izgubljenih konavoskih rodova sa željeznim, naš sa imenima na željeznim križevima, kao da ih je neko doslovno pohranio u roman. Goran Vojnović, slovenski pisac, ovdje je neku večer kazao da drugi svjetski rat za naše kulture, južnoslavenske, nije završio i da se on svakog ljeta prije godine na godišnji odmor raspita kod nekog svojih historiografskih prijatelja poput vas, kako stoji godišnji izvještaj o stanju na bojištu. Prvi svjetski rat, sudeći o ovim redovima, križeva po kojima u grobima počivaju ne uspomenu, već iskustvo jednog svijeta koji nas je nedvosmisleno formirao, je ono što mi se čini da je literarna tema i zbog čega hrvatska književnost, ne samo književnost, da govorimo o krži, na toj vrsti iskustva nastaje neusporedivo dobra Buljana, ovdje prisutna Buljana predstava gospode Blembajevih, koja se tako malo tiče mita, a tako bolno zadire u povijesni kontinuitet za koje nam se čini da smo ga izgubili. Ako ga nismo izgubili, nismo ga izgubili upravo u jeziku. A jezik je materijal. Jezik je svijet književnosti, materijal književnosti. Josip Horvat u jednoj od svojih brojnih knjiga koje se analiziraju Prvog svjetskog rata govori o tom susretu tek iznikle, prokopale 19-godišnje srednjoškolske generacije u Zagrebu, koji su kadeti ili nekakvi budući časnici i zagorskih seljaka koji dolaze i, kako on kaže, te dvije Hrvatske se nisu razumjele, jer su ovi Zagorci još govorili sa diftonzima koji su zvučali kao pradavna vremena. Ima li tih junaka ili kakvi su ti junaci, koliko ti junaci impresioniraju vas, mislim, kako su odnosili s ovima koji su dominantni i u ovom romanu? Prvi junak koji me impresionirao bio je moj pradjed. Evo, moram se nadovezati sa jednom osobnom pričom. Moj pradjed sa hrvatske strane, Slavonac, koji je prošao sve velike bitke, a najviše mi je pričao o rijeci Pjavi i čitavoj strateškoj situaciji, odnosno čak i onim nižim časnicima, cijeli, zapravo sve je nabrajao tako i opisivao je s takvom nevjerojatnom potankošću, da sam kao dijete dobila volju i rekla sam svojoj mami, vidiš, ja to ne mogu sad tako brzo zapisivati, molim te, nešto učini ili da se to snimi ili ti zapisuj. Ali to ona nije napravila, zapravo svi smo rekli, pa dobro, pradjed, svaki put ponavljate iste priče. Ali uvijek je bio neki novi detalj iz opisa bitaka Prvog svjetskog rata. Ono što je obilježje svih mojih rođaka, bilo ih je na raznim stranama, dakle i po ovoj makedonskoj strani i po
ovoj hrvatskoj strani, trenutno sad mi je zanimljiva ta priča o hrvatskoj strani, ali svi su bili pacifisti. Ovaj moj pradjed je bio seljak, bogati seljak, koji je smatrao da je zapravo grehota da se uništava zemlja, kut, doslovce je rekao kut vojska prođe, kut trava ne raste, to je istina, ja sam ti to vidio, rekao je, zaista to uništava čitav život, uništava život seljaka. I on je za moju prabaku se oženio kad je ona imala, valjda je navršila samo 14 godina i odmah mu se dogodilo da je krenuo u rat i ona ga je čekala, on je bio u zarobljeništvu i nikada nije ispalio niti jedan metak osim u zrak i pazeći da nikoga ne pogodi. Jedan put ga je pogodilo, a pogodilo ga je u neku čuturicu koja mu je spasila život, dakle zaustavio se. I tako smo izgubili. U svakom slučaju ono što je bila njegova pouka, bila je da zapravo jedan jedini puta je on meni rekao sam osjetio potrebu da u nekoga pucam. To je bio moj nadređen. On me podsjeća na jednu drugu epizodu, isto prema Horvatu, a i povezano je s onim što je Bogišić spominjao od tog nikad završena drugog svjetskog rata, međutim, možda se i, ili sada, kad budemo sve više govorili o Prvom svjetskom ratu, u narednim godinama izvuče i Prvi svjetski rat. Naime, dok je trajalo suđenje Slobodanu Miloševiću, jedan od prijatelja suda, kako su se zvali neformalni advokati, je počeo govoriti priču da li je istina da je Josip Broz sudjelovao u bojištu, odnosno u borbama na srpskom bojištu. Što je bila iz Titove biografije zapravo skrivena epizoda, a i ona poznata slika Tita na bojištu u Prvom svjetskom ratu, vjerojatno nije iz ruskog bojišta jer je uniforma bila ljetna, nego je sa bojišta u Srbiji. Tito je po nekim dalje kritik, to je inače sudac prekinuo kao besmisleno za proces Slobodana Miloševića, međutim Tito je po nekim drugima možda pripadao i 42. ovoga vražijoj, kojoj je na čelu bio jedan kasni general iz NDH, izgubio je ruku i izgubio je gotovo trećinu svojih vojnika zbog toga što je tražio da slože kabanice na bolji način nego što su im bile složene. I dok su to radili izloženi mecima sa suprotne strane, doživjeli su takvu sudbinu. No, je li vama netko bio možda u ratu ili ste inspiraciju našli kao evo Belgijanac koji je okružen sa barem i blizini jednog velikog i lijepog muzeja o Prvom svjetskom ratu gdje se govori o europskom građanskom ratu. Mislite da je Prvi svjetski rat bio doista europski građanski rat u svijetu? Europske unije i novo govora Europske unije, ili je to bilo nešto drugo po vašem mišljenju? Probably in, I think in 100 years time we will look at the two world wars, I think, as one long conflict. We now look at the 100 years war in the 14th century. They are connected in many, many ways, I think. Was it a civil war? A civil war presupposes that there is one nation that starts to eat on itself, as it were, and clearly in that sense it was a civil war because all the European nations were clear entities. It was, I would say, at least the collapse of an atmosphere, an intellectual and artistic atmosphere. But was it a civil war? I don't think so. It was certainly the collapse of an old world, in stately terms. We just mentioned, I heard, the Danube monarchy, but also Prussia was collapsed. Another empire, we usually forget, the Turkish Empire collapsed. Nationalism for the Allies was a way to do that, you know. The British and
French actively encouraged nationalism, Arabic nationalism, to weaken the position of the enemy. So he planted the seed of the poison that is still haunting us today. And then came, I think, also the bloody political experiments we see in the 30s in Spain and Italy and in Germany can't be seen separated from what had come before. So afterwards, a lot of clever people realized we need another Europe, and I'm in many ways a cool lover of the Europe that exists today, but I'm also convinced of its historical necessity. So the European Union, I would say, is doomed to succeed. It is doomed to succeed. It's a pity I have to tell it in this way, because we should be able to be hopeful on all kinds of levels, intellectually, politically. But at this moment, I only can say that, alas, we are doomed to succeed, but we must succeed. Ma djelomično se slažem, ali baš mi je sad pala na pamet jedna strašna rečenica, i to Freudova, to je 1918. godina, njegova ta refleksija razmišljena o ratu i smrti. I sad tu on zapravo govori o tome kako bi u jednom trenutku upotrebljava sintagmu oni koji nose progres i koji imaju svoje interese, otprilike tako. I sad onda razvija tu ideju tih supremacije zapravo onih koji su razvijeni i koji čuvaju svoje interese i zbog kojih da kako treba, mi to moramo otprilike reći ovako, naravno sad pojednostavljujem, mi to trebamo razumjeti bez obzira na silne žrtve koje je rat donio, mi moramo razumjeti te interese i onda se ti interesi moraju nekako pomiriti i pa će nastati zapravo razmišlja on jedna situacija koju ja danas zapravo vidim kao situaciju u kojoj se čini da se ide prema zajedničkim interesima, međutim to su interesni grup. Tako da nisam toliko, nisam euroskeptik, nikada to nisam ni bila, sada jesmo u Europskoj uniji, sada možemo biti kritičniji prema njoj, sad kad smo dio nje. Tako da zapravo to je puno kompleksnija tema nego što bih sada sigurno ne mogu ići u detalje o tome. Nego sad mi je palo na pamet kad ste već išli u dnevno političku situaciju i spominjali ste što se sada događa. Pa zapravo ulaganje u džihad je nešto što je jedna od tabu tema neposredno pred Prvi svjetski rat. Kad ja to kažem, većina vas će reći o čemu ova žena govori. To je bilo sistematsko ulaganje u zapravo produkciju džihada na prostorima koji su se činili da su od velike strateške vrijednosti. Tako da, na primjer, bio je potaknut časopis El Džihad kojega je financirala Njemačka, financirao ga je Max von Oppenheim osobnim sredstvima i naravno Kaiserovim novcem. Tako da zapravo ono što se događa danas, sigurno bismo mogli pronaći korijene, a i odgovore na mnoga pitanja koje nas sada muče u dnevnoj politici, upravo neposredno prije izbijanja Prvoga svjetskog rata. Pa tako i u toj jednoj hipokrizi, a i tužnim ishodima poticanja džihada, neposrednog novčanog vojnog poticanja džihada koji je počeo pred Prvi svjetski rat, a očito da se kao model ni danas nije iscrpio, bez obzira što ishodi takvog ulaganja nikada nisu donijeli ništa dobro. Na jednom mjestu je Sibila Petrovski rekla da prošlost siše energiju iz čovjeka. Međutim, u prošlosti imamo i ovakvu sliku Kineza, odnosno Vijetnamaca koji su na prostoru gdje je danas Mimara, koji priređuju predstave za građane grada Zagreba,
imamo američki brod u Splitskoj luci koji donosi jednu modernizaciju, možda tamo. Nisu to sjajne slike koje bi se mogle još više raspivati. Vuku li one energiju ili možda daju energiju ovo društvo? Mi se čini da je teško reći jer naši ljudi u muzeju idu po noći. To ne znam, imamo noć u muzeju koja je toliko uspješna da smo uveli noć knjiga. I Krneži, ako idu, idu tobože za rođendan u onu sobu gdje nema knjiga. Pravi Krneže, neću reći na žalost, u smislu o kojem vi govorite, kruzerskog svijeta. Pravi Krleža je Bunjanov na Slobodskom. Treba malo potruditi da bi se uhvatilo ritam, kako kaže sjajna Lijena Milović, govoreći o ritmu Dunava. Kad ste spominjali hrvatsku vladu, ne treba otići u Erino zavičaj da bi se osjetilo jedan sjajan muzej, jedan od najboljih muzeja Prvog svjetskog rata. On nije baš nadohvat kao mjesto gledalište u Ljubljani, on nije osobito daleko, on je u Kobarinu. Sve nacije tog velikog emigrantskog svijeta drže do sebe na način o kojem vi govorite. Sve nacije su tamo, ako smo nigdje bili, bili smo pobjednici baš na Soči. To nije nevažno za naš ovako malo adrenalin. Vali samo jedna nacija koju to savršeno ne zanima. Tamo je mađarska zastava, oni su uvijek time jako fascinirani. Tamo su sve austrijske frakcije, tamo su naravno Talijani, Ukrajinci, male zajednice, veliki broj zastava, nema jedni, one jedne, jer to ovdje nikog ne zanima. Ali nemojmo kriviti vladu. Moramo ju kriviti. Mi smo izgubili osjećaj za to. To bih povezao samo s jednim malim detaljem da pohvalim našeg producenta sjajnog, se ide od fakture, jer je u vrijeme Prvog svjetskog rata, 1916, u Zagrebu na likovnom prodetnom salonu, bilo uobičajno isto ovo što se sada u Europskoj konvenciji, kao žene i kao ovakvi festivali, događa ovdje. Svaki proljetni salon je imao književni program, pa je profesor Prohaska, književnik, govorio o najnovim naraštajima naše književnosti 16. Pritom je kazao, to je otisnuto kao posebni otisak, kao ove knjižnice koje se ide otisnuo, tada je prije točno 100 godina Prohaska, koji je popotjerali odmah odavde, uskoro bi mogli vas kako odavati, Prohaska je apostrofirao ono što nas boli do danas. Oportunizam hrvatskih pisaca. U svakom naraštaju, javi se oblik kontinuiteta koji nas unutar jezika održava kao sjećanje, kao priču i kao borbu čovjeka pisca i čovjeka čitatelja koji sada dobija evropski prostor, da bez našeg jezičnog prostora zajedničkog bude se kriterij. Nema književne Europe bez naše prirodne, unutrašnje, jezične Europe. Problem oportunizma kada govorimo o Europi i o Europi regija, za nas je sada strašno bolno. Ne kao problem ćirilice koji bismo teško uopće mogli ovaj čas, pogotovo ukratko objasniti, nego kao problem bijega od prirodnog konteksta koji donosi kriterije, što samo po sebi pokazuje da velike i odlične europske pisce ovdje prati jedan dana cijeli Zagreb, osim jedne su. Možda bi se o tom nepostojanju konteksta dosta moglo reći i kad se govori o historiografiji, ali ćemo za jednu drugu, drugi trenut, ili jednu drugu emisiju, da ovaj... Dobra, ako smo kod konteksta, Nizozemci su bili neutralni. Pišu li oni o Prvom svjetskom ratu ili se to njih ne tiče? Some of them do, but
most Dutch writers Grant Harrison. They were literally behind barbed wire. It was an electric fence around the whole farms. Which is a nice idea, I would like to introduce it. But they were neutral. They do not really understand what impact it had on Belgium. They don't. Strange enough, my last big novel, who temptizes with such a good English word, great work, sold enormously in Holland, so they are curious and interested in it. I'm also one of the curators of what's called the Commonwealth, that's the artistic commemoration of the Great War in Belgium. And there are a lot of people from Holland School, say in form, so we are now constructing educational programs. So they are curious, they want to know what's happened. But it's one of these twists of history that we Flemings and Dutch, who are very much people separated by the same language, have our own rights of history, of course, and memory. But that's, in fact, that's interesting. Certainly, for artists, it's interesting, of course, that we could be because we live by ambiguities, as Mr. Freud, of course, knew himself very well. Postavio sam ovo namjerno, naravno nizozemski i flamanski su zapravo isti, proglasili su Italuniju, jezičnu uniju. Na ovim prostorima se govore različiti jezici, pa što znate, srpski i hrvatski su različiti jezici, ali nisam to mislio reći. Ovo sam stavio pod navodnike. Dok smo živjeli u istoj zemlji, ono što je u Srbiji bilo, zapravo rekao bih, opće mjesto, kao Vojvoda Putnik ili Stepan Stepanović i neki od tih generala, to sa ove strane nije moralo biti baš potpuno svima poznato i to je bilo vidljivo i iz udžbenika povijesti. Vjerovali ili ne, udžbenik povijesti iz 1971. godine koji je tiskan u ovoj zemlji uopće ne spominje Gavrila Princip. To se nije događalo nekim prijašnjim udžbenicima prije toga i poslije toga, ali 71. godine udžbenik koji je tiskan da doista nije spomenuo. Ja sam ga spomenula, naravno, u kontekstu fikcije koja je ujedno i bazirana na stvarnosti. Jer bio terorist. To je komplicirana priča u kojoj se ne bi sad zapetljavala. Naravno da je i bio terorist i nije bio terorist. Što biste vi kao povjesničar danas, što je, baš me zanima, ako se, jel se danas, rekli ste, ne spominje se uopće, ali naravno na fakultetima, da, kako se objašnjava uopće Crna Rupa i zanima me. Ima dosta kolega povjesničara u publici, jesmo li slušali ništa o tome na studiju? Da, zanima me da se na studiju, nećemo sve ništa. Puno drugih važnih ili važnih tema se ne spominje, vjerovali ili ne, ali možda da sad ne govorimo o tim stvarima. Ja bih rekao da je bio vjerojatno terorista, ali nije tako jednostavno odgovoriti na to pitanje, niti nekoga koji ima 19 godina da se sad ja ne zapetljam možda. Andrić Nobelovac je rekao, cijela Hrvatska ne lije pohrbiti se budući su samo pjesnici i atentatori. Ono što bi možda iskoristila sad umjesto da govorim, jel ja smijem u istoj toj minutaži u kojoj bi govorila pročitati jedan ulomak? A zašto? Zbog toga što su dvije strane. Dakle, to su pred Beogradom trupe. I sad, beogradska priča je jedna strana, a ova druga je druga strana. Jel mogu ja to napraviti? Naravno, za prijevod će to biti teže, ali to je jedna stranica, pa bi ju ja pročitala. Nije ništa moglo spriječiti sjećanje da navre kroz loše zalječenu ranu i probije zgrušenu krv, njihovu vlastitu živu krv pomiješanu s krvlju mrtvih drugova. Sveta krv, tako su je zvali. U borbama na Torlaku, štiteći odstupnicu austro-ugarske vojske koja je napuštala Beograd 14.
Izginuo je gotovo čitav 79. Jelačićev puk, sastavljen pretežno od Hrvata, među kojima je bilo najviše Ličana. Zasipani artiljerijskom vatrom sa srpske strane bez prestanka odlučili su da se predaju, te kad ih je na nogama ostalo još samo nekoliko stotina. Mrtvi su zvali žive i poslije je svaki Ličanin osjećao da može i mora novom krvlju osvetiti svetinju pale krvi. Jesu li to osjećala i ova dva sirotana, pitao se Viktor, na njihovim licima je mogao čitati samo zvjerski nagon, lukavo prekriven, nije bilo vremena istraživati razloge, da svako ih ima, u ratu ih svako ima. I tko je taj koji ima pravo naknadno određivati koji su razlozi bili opravdani, a koji ne? Tko je taj tko će si uzeti to pravo? Tko će mu to pravo dati? Jer netko će mu dati pravo da sudi, neka politika, u ime vlastite budućnosti da bi preživjela na političkoj sceni, ili vjera, utemeljena na mržnji prema drugoj vjeri, svejedno što te dvije stvari, na kraju dođe na isto. Sad ću tu malo prekinuti, još onda s druge strane. General Potorjek je 24. prosinca u korespondanc birou poslao sljedeće pismo. Povlačenje naših snaga nakon pobjedonosne ofenzive na Srbiju dalo je povoda različitim glasinama, koje su najvećim dijelom bez ikakva utemeljenja. Evo objašnjenja baziranog na uvidu koji je promptno izvršen po naredbi cara od strane vojnog kadra visokog ranga koji uživa naše potpuno povjerenje. Nakon bitkom izvojena vane pobjede, visoka komanda balkanskih snaga razmotrila je kao idealni cilj rata potpuno uništenje neprijatelja, ali nisu posvetili dovoljno pozornosti poteškoćama koje bi mogle proizaći iz nepovoljnih vremenskih prilika, itd. itd. A u srpskom piše ovako. U srpskim arhivima isti je događaj bio opisan na sljedeći način. Nakon samo dva dana očajničkog otpora na novo posebnutim položajima, srpska armija je bila proređena u toj meri da je 12. decembra morala da nastavi povlačenje prema Beogradu. Tokom ovih borbi, 21. domobranska divizija svedena je na svega 2000 ljudi. Delovi prve armije su 13. decembra kod Šapca izbili na obalu Save. U tom trenutku Austrijanci su digli u vazduh pontonski most, koji minut ranije u Srem pobegli i posljednji ostaci 15. i 16. korpusa 6. armije. I tako da. Ono što htjedoh reći, zapravo ono što je fascinantno, to su ti zapisi sa bojišta koji postaju čista beletristika kad se usporede. Zbog toga što svako želi svoj poraz učiniti pobjedom. Mi smo pred kraj, osim smo dužni službenog pjesnika grada Genta, možda bismo mi mogli nešto primijeniti na grad Zagreb. Što je to značilo? Ima li u tim pjesmama Prvog svjetskog rata i kako se uopće postaje službeni pjesnik nekog velikog grada? They found to me and asked if I wanted to be the city poet, and I said yes. It was for 2 years and I had complete freedom. I didn't write about the war because, fortunately, there's more to Belgian history than the war. I've written a number of poems and an old collection called To the City and the World. I've written about quite a lot of things, about memory and about love, all things poets write about. I also wrote a sequence of verse addressed to my colleague poets, basically telling them it's not mine, it's not my mother. Telling them that there's an essential difference between the art of politics and the politics of art. And whenever in a society there are tensions and big questions and big debates, there's a
tendency to put pressure on writers to be absolutely clear, but it is part of our art not to be clear in the short term, but to be very fruitful in the long term. So that's what I have done as a poet. Sigurno, kad je riječ o konverzijalne naša metafora Prvog svjetskog rata, nismo zaboravili piramidu mrtvih domova. Ni pojedinačno, ni kao pravu piramidu. Zbroj mrtvih te naše obitelji je ogroman. Ja ipak bih volio, ako bi išta ostalo od ove večeri, da Krležu umjesto pod mramornim stečkom pokušamo pronaći pod vjerojatno neznanom pročom Edite Valić. Na komparatiste kuljenosti i to. Mi ćemo, da, evo, ako možemo još iz publike, kratko i zanimljivo pitanje primućemo. Slušaj. Ja sam Marko Paražić. Mene zanima da li je kod učerašnjeg gosta upoznat s dijelima Ernsta i Mindera i ako jest, kako je mišljenje o dotičnom te njegovim dijelima. Pošto je on ja sudjelovao u Prvom svjetskom ratu, suočao se sa modernosti Prvog svjetskog rata i bitno utjecao na njega kao osobnost. Hvala. I know him, of course, and he also became a devotee, also fascism, etc. So you can be a very talented writer and still write very problematic things, of course. It's part of the experience of the literary heritage of the war, and so we shouldn't forget that there are writers who with its strings and set and wrote strange things, of course. We all react as human beings to what happens. And as I said before, people are ambiguous beings, and they take sides and sometimes they change sides. And from my point of view as a reader, it's just interesting. Of course, the guy had very, very wrong ideas, but these books are interesting. Evo, da, ja mogu se nastaviti na to. Da, naravno, Minger i njegovo čelično nebo, ili kako se zvala knjiga, čitala sam ju, je zanimljiva je po tome što zapravo radi ali jednu apsolutnu egzaltaciju toga muškog prijateljstva koje zapravo vodi u nesreću. A kod njega konkretno vodi u jako ideološko zastranjenje. Mislim, Junger je jedan istovremeno strašan pisac i kad to čitate, ta knjiga je, kao što kaže Erwin, svjedočanstvo jednoga vremena. Kao što je recimo Vido von List svjedočanstvo jednoga vremena, njegova runozofija i njegove istraživanje runa koje su stavljali u svoje. Dakle, išli su u rat sa često jednom jedinom knjigom ili sa dvije, možda sa Biblijicom i druga bi bila Guido von List rune. Znači, išli su sa jednom jakom ideološkom mistifikacijom bratstva koje zapravo je neka vrsta vampirske zajednice, zajednice onih koji su živi i koji će se ponovo obnoviti u tom jednom vječnom narodu koji je narod koji je odabrani narod. I tu je zapravo početak fašizma. Fašizam nije možda počeo sa Hitlerom i često zaboravljamo da su početci možda u toj romantizaciji
kakva se pojavljuje u runozofiji i svim runozofima koji, među kojima nisu bili samo neki glupi ljudi, neobrazovani ljudi, nego je bilo itekako dobro obrazovani. Još možda? Ako ne, onda hvala lijepa. Hvala lijepa svim sudionicima. Hvala naravno Vlahu Bogišiću, Erwin Martilu, Sibili Kretlevski, Tvrtku Jakovini. Hvala vam da sutra ne propustite razgovor s Miljenkom Jerlovićem o njegovom novom romanu, a nakon toga Miljenko Jerlović i Erwin Martil govorit će o možda najvećem belgijskom piscu u Klausu. Hvala vam.